javnom prostoru, činjenica da taj čovjek ima imovinsko-pravni spor oko Kupara, gdje se spori sa drugim investitorima, gdje im nudi cijenu. Nek se makne onda iz toga, ali nemojte me to pitati. Ja sam, dakle, ja nisam... Plenković je rekao da ide u rekonstrukciju vlade. Dakle, ministri su na teškim drogama, po navodnicima, dakle, na paurinima, jer ljudi ne znaju šta će biti sutra s njima. Takav način držanja ljudi u pokori, to ono, podsjeća na način obuke ruskih vojnika, djedovština, dakle, narednici i kapetani maltretiraju vojnike, tako da ih ubiju pojam, ne. To nije drill, to je djedovština. Djedovština. Dakle, smijeni čovjeka, priopći mu to, neće ići u Sibir, neće ići u Staru Gradišku, više nije ministrica ili ministar, dovedi novi tim koji će preuzeti posao i preuzeti odgovornost. I po mogućnosti neka budu stranački ljudi, od kojeg si vraga išao na izbore sa stranačkom listom, ako mi sada vodiš nekakve eksperte, koje biti nisu eksperti, jer ekspertima se okružuješ. Upravu, odnosno sustav, vode političari, koji za to odgovaraju građanima na izborima, to je demokracija. Ako može još samo...